Misa u Sjemeničnoj crkvi, potom svečana akademija i jedno veliko hvala svima koji su na bilo koji način pomagali stasavanje katoličkog školskog centra Petar Barbarić u nezamjenjiv oslonac Hrvatima povratnicima u Travnik i okolicu. Napose hvala Vladi Republike Hrvatske, istaknuo je to i nadbiskup vrbosanski monsinjor Tomo Vukšić, što je centar proglasila od strateškog interesa za Hrvate u BiH i što će pomoći obnovu dijela zdanja koje je tek nedavno vraćeno u posjed katoličkoj crkvi. Već je potpisan ugovor od 350 tisuća eura za prvu fazu obnove. Iznimno sam sretan zbog toga što ćemo sudjelovati u obnovi, dakle, ovog iznimno značajnog, ne samo obrazovnog centra, nego rekao bih iznimno značajnog za sve ljude u Bosni i Hercegovini, ne samo za Hrvate, nego za sve koji žive ovdje. Tako da će Hrvatska i dalje biti prisutna u svemu onom što znači napredak, bolji život, perspektiva života u Bosni i Hercegovini. Svih ovih godina uz katolički školski centar Petar Barbarić bila je i vlada Srednjobosanske županije, to jest njezino ministarstvo prosvjete. Nama jasno, ako hoćemo sačuvati svoj identitet, ako hoćemo sačuvati svoj onaj bitak, da budemo ono što jesmo, ako hoćemo da se razvijamo dalje, jer ovo je odgojno obrazovna ustanova, znači jednostavno za našu budućnost je presudno da ona jača. Presudno da ona jača, presudno da ona bude bolja. Prijateljska općina Ljubuški, u kojoj je rođen Petar Barbarić, bila je i ostaće veliki prijatelj katoličkog školskog centra u Travniku. Druženje, potpomaganje, dolaske nas i naših gospodarstvenika u Travnik, dolazak vodstva katoličkog školskog centra i đaka kod nas u Ljubuški. Na tom smo posebno zahvalni, to je jedan Božji blagoslov i podržavat ćemo katolički školski centar i ovu ustanovu puno, puno više, puno jače i u budućnosti. Slavlje, obljetnica, to je trenutak najprije kad treba malo zastati na ovoj postaji, na ovom slavlju i zagledati se malo u razloge našeg nastanka od 1882. godine, sjetiti se ljudi koji su vezani za ovu našu instituciju, koji su pomogli da se odvijaju ovdje aktivnosti, ali on jedan i pogled s nadom naprijed, što je naša misija, da nam naš cilj i naša misija budu bliži, budu jasniji. Zahvalni smo mnogima koji su nas podržali, koji su danas došli. Na svečanoj akademiji su uručena i priznanja pojedincima koji su na osobit način pridonosili razvoju katoličkog školskog centra Petar Barbarić. Tako je jubilarna plaketa za osobit doprinos obnovi zgrade Sjemeništa dodijeljena prvom ravnatelju doktoru Peri Praniću. Jubilarna zahvalna plaketa za osobitu promociju lika i djela Petra Barbarića ratnom travničkom župniku don Pavi Nikoliću, a plaketu dobročinstva su i više nego zaslužili obitelj Holc, Heribert i Ursula iz Duisburga za stalnu pomoć Sjemeništu i katoličkom školskom centru Petar Barbarić.